Pred gotovo cijelom gradskom upravom i brojnim djelatnicima ustanova u vlasništvu grada Dubrovnika danas je video vezom predsjednik Globalnog vijeća za održivi turizam prezentirao izvješće koje se odnosi na Dubrovnik. Od studenog 2019. do ožujka 2020. rađeni su pregledi dokumentacije, radionice, razgovori, sastanci te je napravljeno završno izvješće koje kaže Dubrovnik je na izvrsnih 70% održivosti. Izvještaj će biti dobra baza za razvoj daljnjeg akcijskog dokumenta Respect the City, kako bi zapravo mi utrli i definirali smjerove za popravak svih onih nedostataka koji su naravno i prezentirani kroz ovo izvješće. Preporuka je da grad radi na prometnim rješenjima, upravljanju kriznim situacijama, emisiji štetnih plinova, a preporuka je jačanje suradnje privatnih i javnih inicijativa. Paralelno s ovom procjenom najavljivao se i završetak plana upravljanja. Plan upravljanja je dakle u visokoj fazi završnoj i na njemu se intenzivno radi na razini povjerenstva za monitoring izrade plana upravljanja. Inače, ovu procjenu financirala je krovna cruising organizacija Clia.